Kreirajmo CRM sustav uz pomoć sljedećih aplikacija: Gmail, Tasks ili zadaci i Docs, odnosno dokumenti. Prije nego krenemo, preporučamo vam da pogledate 2 videa koja vidite na ekranu. Što želimo postići, odnosno kako bi naš CRM sustav trebao funkcionirati? Iz aplikacije Tasks s 2 klika možemo doći do svih mailova povezanih s klijentom X. Ako kliknemo na ovaj link, on nas vodi do svih podataka o klijentu. I ako kliknemo na ovaj gumb, dobit ćemo sve mailove izravno iz Docs dokumenta. Pa krenimo s izradom našeg CRM sustava. U Docsu smo kreirali jedan predložak za sve naše klijente ili kupce. Prvo napravimo kopiju tog dokumenta za našeg klijenta kojeg ćemo nazvati klijent X. Idemo na Datoteka, izradi kopiju, promijenimo naziv dokumenta u klijent X i kliknemo izradi kopiju. Sada upišemo podatke o klijentu. Kopirajmo link na dokument. Idemo na Dijeli, kopiraj vezu, kliknemo Završeno. Zatvorimo dokument. Sada odemo u aplikaciju Tasks. Pronađemo klijenta X i u detalje ubacimo link pomoću Ctrl+V. Dalje kliknemo na klijent X kako bismo dobili sve mailove od tog klijenta i kopiramo ovaj link. Odemo u Docs dokument i ovaj link nalijepimo na gumb Gmail. Selektiramo gumb, idemo na Umetni, pa Veza, potom Ctrl+V, odnosno Paste i kliknemo Primjeni. Čestitamo! Integrirali smo sva 3 alata. Iz aplikacije Tasks s 2 klika možemo doći do svih mailova povezanih s klijentom X. Ako kliknemo na ovaj link, on nas vodi do svih podataka o klijentu. I ako kliknemo na ovaj gumb, dobit ćemo sve mailove izravno iz Docs dokumenta. Želite li još ovakvih trikova? Kliknite like, pretplatite se ili nam pišite.